mjeseci kampanje u nogama. A, što se tiče, dakle, migranata imamo ih barem tri vrste. Dakle, imamo, mi znamo što su izbjeglice. Hrvati su imali e, nedavno takvu situaciju zbog velikosrpske srpske agresije. Prema tome izbjeglice naravno treba primiti i prema njima se odnositi onako kako su i naše izbjeglice prije. Ali pitanje je ko su izbjeglice? A, pa čujte, to je vrlo lako utvrdivo. Jel? A, s druge strane imate političke azilante. I to znamo. Što je puno Hrvata bilo u političkom azilu, u bivšom komunističkom ovaj, totalitarnom režimu. A imate i ljude koji su migranti. Migranti su ljudi koji iz ekonomskih razloga prelaze iz jedne države stanovanja i boravišta u neku drugu. Jel? I oni prelaze neke granice. Ne možete prelaziti granicu samo tako. Probajte ući sada u Njemačku. To ne ide samo tako. vam treba tako? vojska na granici? Vi ste rekli da treba. Uh, ja